Najbolji, najbrži i najuspješniji koprivničko-križevački sportaši okupili su se u Đurđevcu na proglašenju najboljih sportaša Koprivničko-križevačke županije u 2013. godini. Sama županija je svih ovih godina na mnoge načine dokazala koliko je sport važan segment u našoj zajednici. Naravno da oni koji se sportom bave i koji zapravo se puno odriču u korist sporta, najviše primjećuju tu materijalnu dimenziju, ali mislim da je zapravo jedno opredjeljenje puno šire od te materijalne baze također izuzetno važno. Uz ono što pratimo kroz zajednicu sportova, naš amaterski sport, mislim da je također vrlo bitno, bitna komponenta razvoju sporta, ulaganje u sportske objekte, što smo mi evo u posljednjih 10 godina jako puno u tom smislu i napravili. Ulaganje u sportske dvorane i sve one prostore koje imaju isključivu namjenu za razvoj sporta, jedan je od doprinosa upravo tome. I mislim da je to sve skupa i dalo rezultata. Sport i sportaši ove županije zapravo su na mnoge načine te granice županije proširili, promovirali ovaj prostor i sve nas koji u sportu važemo na najbolji mogući način. To je prilika da im se svi skupa ovdje danas zahvalimo, da im čestitamo na svim tim uspjesima i da im poželimo naravno i nadalje puno uspjeha u tome što rade. Naravno da to želimo i svim onima novima koji dolaze danas, koji će možda već iduće godine biti ovdje zajedno s nama na primanju ovakvih sličnih priznanja. Hvala zajednici sportova, predsjedniku Stanku Lokoviću, tajniku Branku Zorku, na svemu onome što u ime nas čine za sport Koprivničko-križevačke županije, a također se evo zahvaljujem i svim onim sportskim djelatnicima u pravilu entuzijastima koji su svoj život posvetili sportu. Drugu godinu zaredom najboljim sportašom u Koprivničko-križevačkoj županiji proglašen je Daniel Miklečić iz fitness kluba Body Fit. A svaki sportaš će reći da je mnogo puta ili često teže obraniti titulu nego je osvojiti. Tako da mi je uistinu ovo priznanje puno znači za postignuća mojem sportu koja sam postvario u prošle godine 2013. Daniel je u protekloj godini bio prvak Europe u bodybuildingu za mišovite parove i europski vice prvak u kategoriji do 75 kg. Najboljom sportašicom proglašena je Tatjana Štajduhar iz športsko-ribolovnog kluba Koprivnica. U 2013. godini Tatjana je s reprezentacijom Hrvatske osvojila drugo mjesto na svjetskom prvenstvu. Usto bila i prvakinja Hrvatske u kupu u pojedinačnoj konkurenciji. Ovo je kruna dugogodišnjeg rada, istaknula je najbolja sportašica. To je kruna dugogodišnjeg rada bavljena sportskim ribolovom, tako da to nije priznanje samo za ovu proteklu godinu, nego unazad 10 godina i više koliko se bavim s tim. Rukometašice najtrofejnijeg Koprivničkog rukometnog kluba Podravka Vegeta proglašene su najboljom ženskom sportskom ekipom. Kapetanica ekipe istaknula je kako je ova nagrada dodatni razlog za daljnji trud i zalaganje. Znamo da je Podravka ove godine dosta pomlađena, dosta obnovljena i nadamo se stvarno da ćemo, odnosno potrudimo se da ostvarimo ponovo isti rezultat i da budemo u konkurenciji ponovo za ekipu ovoga županije. Članovi seniorske ekipe Ronilačkog kluba Šoderica najbolja su muška ekipa Koprivničko-križevačke županije u 2013. godini. Protekla godina bila je vrlo uspješna za ronioce. Osvojili su drugo mjesto na utrci svjetskog kupa u Italiji u plivanju perajama na 4x100 metara, osvojivši pritom novi rekord Hrvatske. Također, dečki su osvojili naslov državnih prvaka na 4x50, 4x100 i 4x200 metara. Pa ona znači konačno ono priznanje i na županijskom nivou za najbolji klub. Ja stvarno u zadnjih 5 godina rezultati nam idu samo gore i eto, drago mi je da smo prepoznati na županijskom nivou. Stvarno je ovo kulminacija svog truda, odricanja i napornog treninga do sada. Filip Frankolis, Hrvačkog kluba Podravka, najperspektivniji je sportaš, a Klara Katević iz Karate kluba KTC najperspektivnija je županijska sportašica protekle godine. To je nagrada za moj veliki uspjeh na svjetskom prvenstvu, ne peto mjesto na prvenstvu svijeta, pardon. I to mi je dokaz da samo trebam više raditi i da će medalja jedne godine pasti.
Filip je protekle godine osvojio peto mjesto na prvenstvu svijeta grčko-rimskog stila kadeta do 46 kg. U istoj kategoriji osvojio je i 10. mjesto na prvenstvu Europe. Pa jako puno mi znači, zato je bilo puno cura nominiranih i ovo mi je jako veliko zadovoljstvo primiti. Sam još više motivirana za daljnje uspjehe i jedva čekam krenuti sa novim treninzima. Klara je u 2013. godini osvojila 3. mjesto na svjetskom prvenstvu u Turskoj i 2. mjesto na natjecanju Croatia Cup. Naši sugovornici slažu se kako je za uspjeh potrebno mnogo odricanja, treniranja i truda. Samo trenirati i volja, to je najvažnije. I dobar trener. Puno se odricati i puno skidati kile i izbjegavati cure najviše. Filip naime trenira svakodnevno po 2 sata. Znači nema praznika školski? Nema praznika, nema ništa. Pa za uspjeh u ovom sportu uz iskustvo potrebno je dobra tehnička opremljenost, dobra pripremljenost, aktivno trenirati, sudjelovati na natjecanjima. Znači ako na međunarodnim natjecanjima uzeti vremena da se pripremi, znači na vodu na koju se ide, sve pokupiti informacije, po mogućnosti što prije pojaviti se na treninzima, jer mnogo jače reprezentacije su po mjeseci dva na treningu, a mi ukoliko su naše mogućnosti do tjedan dana najviše, pa nastojimo tih tjedan dana maksimalno iskoristiti to vrijeme. Za uspjeh u ovom sportu prije svega je potrebna disciplina, ustrajanost, veliko odricanje i strpljenje i ne to samo nekoliko dana, mjeseci, godine, nego je to stil života koji njegujete, kojega živite. Znači u ovom sportu uistinu nema mjesta kampanjskom radu, nego svakodnevnom pristupu maksimalno ozbiljno 100% da bi došli do rezultata. I u timskim sportovima potrebno je podnijeti mnogo žrtve. Tu je dosta cura, svaka cura je posebna za sebe i svaka mislim da mora malo proraditi prvenstveno na sebi da se prilagodi ekipi i da to funkcionira. Mislim stvarno da je to jedan veliki korak i kad smo je uklopimo i kad postanemo prava ekipa da onda stižu rezultati. Rad radi samo rad. Nije baš neka komplicirana formula, jako jednostavno. Pred rukometašicama Podravke u nove godini nalaze se veliki izazovi. Veliki izazov koji nije bio naspram prošlih godina, jer znamo da je Podravka uvijek bila favorit za domaće prvenstvo i kup. Ove godine nam je pojačano domaće prvenstvo, znamo da je Lokomotiva se dosta ojačala, da je dovela jake igračce, pa moglo da nam je to veliki jedan izazov prvenstvo i kup, a prije svega veliki izazov nam slijedi ovu nedjelju jer igramo uzvratnu utakmicu sa Rostovom i prvenstveno smo sad orijentirane na tu utakmicu. Filip Frankol polako, ali sigurno ide stopama svojeg starijeg brata. Idem, da, još malo i bit ću jači od njega. Iva Lukčin i Ivan Šimatović najbolji su sportaši s invaliditetom. Športska udruga tjelesnih invalida i Kuglački klub osoba s invaliditetom najuspješniji su sportske ekipe osoba s invaliditetom. Najuspješniji trener županije Nikola Dorčec, hrvačkog kluba Picok, dok je Đuro Tomlin najzaslužniji sportski djelatnik u 2013. godini. Ispostave Zavoda za hitnu medicinu Koprivničko-križevačke županije Đurđevac i Križevci postale su bogatije za uređaj kojim će se provoditi biokemijska analiza krvi. Osim što će ovim potezom županijski zavod uštedjeti, također je važno zato što će liječnici moći postaviti precizniju dijagnozu kod pacijenata koji zatraže određenu pomoć. Vrijednost tog uređaja će se vrlo brzo shvatiti zato što mi u našem radu u tijeku noći i vikenda nemamo dostupne laboratorije u našim ispostavama. A raditi medicinu samo sa slušalicama i tlakom više nije moguće, jednostavno nije preskupo je. Preskupo je i mi moramo takav uređaj omogućiti jednostavno našim ispostavama da se, kao što sam rekao, uštede dugoročno glavno i resursi ljudski, materijalno, tehnički i tako. I poveća na kraju krajeva sigurnost rada. Ravnatelj Devčić najavio je nabavu još jednog vozila za hitnu medicinsku pomoć. Nakon što se raspiše natječaj, izabrat će se najpovoljnija ponuda. Tako vozilo opremljeno košta 400.000 kuna. Mi možemo, ako imamo već nekakvu opremu, tako vozilo dobiti manjom cijenom. Dakle, ono što imamo nećemo tražiti da nam stave u vozilo, odnosno u cijenu vozila. Prema tome, tu već možemo napraviti određene uštede. Zavod ima određene materijalne resurse koje
koji su nam stoje ili u rezervi ili su od nekakvih rashodovanih vozila, pa možemo to prenamijeniti za novo vozilo. Osvrnuo se i na već najavljeno uređenje ambulante za hitnu medicinu u Đurđevcu i Koprivnici, te istaknuo kako će se s radovima krenuti krajem ožujka ove godine. Načelnik Koprivničko-križevačkog stožera zaštite i spašavanja dožupan Ivan Pal osvrnuo se na poplave s kojima su mještani diljem županije bili suočeni proteklih dana. Jedan veći dio toga je uređen i saniran. Dakle, ja sam baš jučer dobio podatak iz Hrvatskih voda da je vrijednost radova koji su na nasipima napravljeni preko 1 000 000 kuna. Dakle, nije to mali novac u prilično kratkom vremenu. I moram reći da dobar dio toga što je urađen je rezultiralo time da na tom prostoru nije bilo neki veći problema. Ono što ostaje zabrinjavajuće i što mi nije jasno da ne rješava se, ali eto nije u mojoj moći, je problem Rečkog polja tu u Koprivnici. Dakle, opet je državna cesta bila zatvorena. Ja imam informaciju iz centra 112, evo danas sam jutro bio kod njih, dakle radno smo proslavili proslavu njihovog jučerašnjeg dana. Nikada nije tako dugo državna cesta bila zatvorena kao jučer od popodne, negdje od 14, od 15 sati pa sve do gotovo pola noći. Naprosto od 99. postoji plan Hrvatskih voda na koji način to riješiti, no međutim bez zajedničke akcije grada Koprivnice, Hrvatskih voda i možda još nekoga to neće moći. I građana koji na kraju krajeva žive tamo jer se radi o privatnim posjedima neće se moći to riješiti. Opet vam je 50 kuća pod vodom i to se dešava 3-4 puta godišnje. Mislim da je te, za naše sugrađane to nepodnošljivo, ali evo, ja mislim da tu prvenstveno trebaju grad i Hrvatske vode povući. Ono što znamo da ima još određenog broja problema tamo u Molvama, bio vam je recimo problem u Bregima, do sada to nikad nismo imali. Radi se o tome da su poljoprivrednici sa svojom mehanizacijom urušili mostove u odvodnim kanalima kad idu na polja i ti kanali nisu bili otvoreni, mostovi su urušeni i voda se slijevala na cestu. Bilo je nekih manjih problema na državnoj cesti D2 prema Osijeku, ali prema Novigradu, ali eto, to je vrlo brzo bilo riješeno. Znam da je bilo problema i u Peterancu, opet jedan subjektivni faktor, znači tamo se radi kanalizacija, neki odvodi su bili zatvoreni, poduzeće koje je radilo nije te odvode otvorilo i ljudi su se našli u problemima. Dakle, mogli bismo reći da jedan veći dio problema koje nam se pojavljuju su subjektivne prirode, radi se o nemaru ili nedovoljno ažurnom rješavanju problema. Jedan dio je izazvan višom silom, prirodom, takva kakva je. Ono što je interesantno i važno reći, dakle, naš najveći vodotok, to je Drava, ali on ne zavisi od oborinskih voda. Mi to dobro znamo da on prvenstveno zavisi od otapanja snijega u nekim dalekim područjima od nas. Je uglavnom u redu i mi tokom godina nemamo problema. Koprivničko-križevačka županija s Razvojnom agencijom Podravine i Prigorja radi na osnaživanju baze podataka koje se odnose na školske projekte. Radi se dakle o proračunskom razdoblju Europske unije 14-20, znači gradnja može ići do 23. Ne bismo više bili skloni imati na nekoliko bazi podataka, pa ne znam, nešto kandidirati prema Ministarstvu prosvjete, nešto prema regionalnom razvoju, nešto prema nečem trećem. Dakle, moramo imati jedinstvenu bazu podataka, iz te baze podataka treba strateški onda, to nam znači pora zajedno sa našim upravnim odjelom sad intenzivno radi na tome. Strateška odluka, to je onda i politička odluka koja se bazira na stručnim, da tako kažem, temeljima. Moramo reći šta prema kojem projektu mora ići, prema kojem izvoru financiranja. Znači, tu možemo ići prvenstveno, to je moje mišljenje, imamo dva osnovna modela, zapravo tri osnovna modela, dva visoka izvora prihoda, to su europski fondovi, drugo je javno-privatno partnerstvo i treći je izvorni prihod za neke manje projekte, jer ne smijemo zaboraviti ukoliko ulazimo ili u JPP ili u traženje sredstava iz europskih fondova, moramo imati određenu masu sredstava, jer nigdje ništa nije zabadava, dakle mi moramo imati svoj prihod. Održan je sastanak Županijskog savjeta za zdravlje. Radi se o pitanju dežurstva na punktu, tako zvanom, dakle o čemu se radi. Radi se o tome, ajde onako za one koje ne znaju, ali veliki je broj korisnika, dakle subotama i nedeljama liječnici obiteljske medicine ne rade, a pacijenti imaju potrebu za liječnikom. Dakle, uvijek smo imali ta dežurstva organizirana, to je uglavnom bilo na prostoru Koprivnice, s obzirom da je HZZO tu sklapao i ugovore sa liječnicima opće prakse, kako mi to kažemo, zbog broja stanovnika.
Sad je HZZO predložilo jedan prijedlog ugovora s kojim koncesionari nisu zadovoljni, znači liječnici obiteljske medicine koji su u koncesiji, i oni nisu iskazali interes za to. Dom zdravlja iskazuje interes za to, no međutim, zato što je javna ustanova i mora zadovoljavati javne potrebe u zdravstvu, znači usluga mora biti dostupna, no međutim, dom zdravlja nema dovoljni broj timova da bi zadovoljio tu potrebu i bez uključivanja koncesionara to neće moći ići, a koncesionari nisu zadovoljni onim što im HZZO nudi. Dakle, tu se županija našla u jednom vrlo nezgodnoj situaciji. Od županije se očekuje da nešto koordinira, međutim, županija nema alate uopće za to. Radi se, županija je dala koncesije, no međutim, koncesijski ugovori ne reguliraju ovo pitanje. Dakle, kad bismo mi sami odlučivali o tome, mi bismo to glatko ugradili u koncesijske ugovore i stvorili obavezu koncesionarima da to odrade i da naravno budu pošteno plaćeni za to i da im se pokriju sve troškove. Ostalo sve ide na dušu HZZO-a i koncesionara. Mislim da jedni i drugi imaju pod navodnicima putra na glavi, evo to mogu tak slobodno reći kako to bude shvaćeno, jer pacijent tu nije, čini mi se, u primarnoj ulozi. Kakva je suradnja županije s udrugama? Županija jako dobro surađuje sa udrugama, samo nikad nije dovoljno novaca za to. No, međutim, evo, ja se spremam danas na jedan sastanak, na jedan okrugli stol u civilnom društvu. Ja moram reći, kad danas spomenemo civilno društvo, da šira javnost percipira civilno društvo, samo u to ubrajamo neke moderne udruge koje se bore za prava nekih manjina, ajde da tako kažem, no, međutim, zaboravljaju da su civilno društvo vatrogasci koji su čitavu noć bili, recimo, na nasipima danas. Njih niko ne ubraja, recimo to, zaboravljaju sve naše sportaše, zaboravljaju Crveni križ. Dakle, hoću reći da je civilno društvo u našoj županiji godinama vrlo razvijeno. Dakle, ogromni broj udruga registriranih. Mi zapravo za te programe koji su vezani na civilno društvo, a tu su i društva iz kulture, društva žena, vatrogasne zajednice, sportske zajednice, izdvajamo preko 4 milijuna kuna. Dakle, to nije mali novac. Znači, izvorni prihod naše županije je negdje između 50 i 60 milijuna godišnje. Znači, ta sredstva se moraju izdvajati iz izvornog prihoda. To nije mali novac. Dakle, to je gotovo 10%, možda nešto malo manje, 8%. To je znatna su to sredstva. Više puta postoji nerazumijevanje i danas ćemo o tome razgovarati na tom okruglom stolu, jer vam ljudi iz civilnog društva uopće, ili jedan veći dio njih ne pozna strukturu proračuna. Pa vele, da, vi imate proračun 160 milijuna, da, mi imamo proračun 150 milijuna, 160 milijuna, ali od toga jedan dobar dio su decentralizirana sredstva koja su unaprijed određena. Imate neke druge stvari, imate obavezu u JPP u gimnaziju, imate obavezu kredita koji vraćamo 20 milijuna koje smo digli vezano na završenje projekata u školstvu. Dakle, udruge civilnog društva u našoj županiji, veliki dio njih jako dobro radi, pokrivaju važna područja društvenog života. Jedan dio njih, manji moram reći, se snašao na tržištu, uvjetno rečeno, i u stanju je povući sredstva iz drugih izvora. Jedan dio, nažalost, to nije napravio. I ono o čemu bismo mi svakako željeli razgovarati je to unapređenje, da ih osposobimo, da budu sposobni povući sredstva iz drugih izvora, a da mi iz našeg županijskog proračuna onda budemo jedan od onih izvora koji dodaje dodatna sredstva.